Pozdrav, drage smaši. Nadam se da ste se uspjeli odmoriti za ovaj za blagdan, iako niste imali već previše dana, ali nadam se da ste uspjeli. Ono, koliko vam ja mogu pomoći lakšem pokretanju, lakšoj aktivnosti, je da podijelim ovu nastavnu jedinicu poljoprivreda i šumarstva Nizinske Hrvatske u dva dijela, pa da krenemo malo laganije u ovaj završni dio nastavne godine. Tako ćemo se danas zadržati na poljoprivredi Nizinske Hrvatske. Spominjali smo je u Primorskoj i Gorskoj Hrvatskoj. Danas ćemo vidjeti nešto više o poljoprivredi u Nizinskoj Hrvatskoj. Ovo je Nizinska Hrvatska, vidjet ćemo koje su kulture dominantne, kako klima i reljef utječe na rasprostranjenost tih kultura, kako je podijeljena na dvije poljoprivredne regije, zašto je podijeljena i tako dalje. Ovo su neki od prikaza poljoprivrednih površina u našoj Nizinskoj Hrvatskoj. Što se tiče poljoprivrede u Nizinskoj Hrvatskoj, to je Nizinska Hrvatska je najvažnija poljoprivredna regija u Hrvatskoj. Imamo nekoliko razloga za to. Za to postoje preduvjeti za uspješnu poljoprivredu. A Nizinska Hrvatska ima povoljne preduvjete za uspješnu poljoprivrednu proizvodnju. A neki od najvažnijih od tih su nizinski reljef. Znači, reljef koji pogoduje sadnji poljoprivrednih kultura. Vi u Gorskoj Hrvatskoj, gdje je visok reljef, ne možete toliko rasprostraniti poljoprivredne kulture kao što to možete u Nizinskoj, gdje je 70% površine niže od 200 metara. A pored reljefa dominira povoljna klima. Od njih, znači za poljoprivredne kulture, kao što nisu dobre suše, to je odsustvo padalina, isto tako nije dobra ni prevelika količina padalina u Nizinskoj Hrvatskoj. Posebice u istočnoj Nizinskoj Hrvatskoj padaline su optimalne, što se tiče padalina u Nizinskoj Hrvatskoj, one se smanjuju od zapada kada je istok, od nekih 1000 mm do 600-700 skroz istok. Tako da su te padaline optimalne i ravnomjerno raspoređene, što pogoduje razvoju poljoprivrede. Pored padalina, temperature su također pogodne za sadnju velikog broja poljoprivrednih kultura. Ono bez čega ne možemo zamisliti poljoprivredu je plodno tlo. Nizinska Hrvatska je dominantno rasprostranjena crnica, koja je iznimno plodno tlo, i to plodno tlo je preduvjet uspješne poljoprivrede u Nizinskoj Hrvatskoj. Što se tiče raspodjele poljoprivrednih površina, dominiraju oranice. Njih ima najviše. Vinograda, znači oranice, voćnjaci i vinogradi zauzmaju najveću površinu. Nažalost, još uvijek imamo neobrađenih površina, njih nešto manje od 10%, 9% ukupno neobrađenih površina u Nizinskoj Hrvatskoj. A recimo, Nizinska Hrvatska dominantno nizinski reljef, 70%, negdje oko 30% imamo brežuljkastog reljefa, i s obzirom na te reljefne cjeline podijelili smo Nizinsku Hrvatsku dvije poljoprivredne regije. To je ravničarska poljoprivredna regija i brežuljkasta poljoprivredna regija. Ravničarska poljoprivredna regija je dominantna u Podravina, Posavini i istočnoj i ovoj Nizinskoj Hrvatskoj, Baranja, Srijem. Dok brežuljkasta središnji dio
Također prostor Bilogore, Zagore, Kaničko gori. Prvo ćemo nešto reći o ravničarskoj poljoprivredi. Znači, to je prostor nizinski do 200 metara nadmorske visine. Od poljoprivredne kultura dominantne su žitarice, posebice kukuruz i pšenica. Zbog toga najviše žitarica se sadi u istočnoj Hrvatskoj, znači to je ovaj prostor ovdje. Zbog toga istočnu Hrvatsku nazivamo jer žitnicom Hrvatske, isto kao što je žitnica Europe Ukrajina, jer ona uz taj jugoistočni dio, uz Crno more, ima plodno crno tlo, crnicu koja je pogodna za žitarice, zato je nazivamo žitnicom Europe, dok istočnu Hrvatsku nazivamo žitnicom Hrvatske. Pored žitarica uzgaja se industrijsko bilje, dominantno šećerna repa, znači industrijsko bilje je općenito naziv za biljke koje se koriste u prerađivačkoj industriji, prehrambenoj, tekstilnoj i sl. Uljarica također, dominantno suncokret i soja, a što se tiče povrća i povrtlarskih kultura, najzastupljeniji je krumpir, isto kao i u Gorskoj Hrvatskoj. Moderna poljoprivreda sve više teži stakleničnoj proizvodnji i plasteničkoj proizvodnji. To je intenzivna ratarska proizvodnja gdje se proizvodi tijekom cijele godine. Iznimno je važna, sve važnija jer omogućava proizvodnju poljoprivrednih kultura tijekom cijele godine. Većinom se opskrbljuju gradovi, posebice Zagreb kao najveće naselje, gradsko naselje u Hrvatskoj, ujedno i najveći potrošač, pa tako da ljudi iz nizinske Hrvatske imaju priliku to prodati u većim gradovima u nizinskoj Hrvatskoj, posebice naravno u gradu Zagreb. Rekli smo žitarica, pšenica, kukuruz, dominantno ta zlatna polja Slavonije, kako je nazivamo. Rekli smo, istočna Hrvatska je žitnica Hrvatske. Od industrijskoj bilja vidimo desno repu, šećerna repa, uljarice, suncokret. Od povrća rekli smo da je dominantan krumpir. I ovo je prikaz stakleničke i plasteničke proizvodnje gdje se u tim staklenicama i plastenicama temperatura je nešto viša tijekom cijele godine i omogućava proizvodnju tijekom cijele, intenzivnu proizvodnju tijekom cijele godine. Što se tiče voćarskih kultura, ovdje također, kao i u Gorskoj Hrvatskoj, ako se sjećate, dominiraju jabuke, kruške i šljive. Njima je pogoduje ta klima. Nemamo kao u Primorskoj Hrvatskoj smokve i slično, jer njima odgovara sredozemna klima. Stočarstvo je većinom ekstenzivno. Stočarstvo znači uz malo ulaganja ali male prinose. Što se tiče intenzivnog stočarstva, dominantna je preradarstvo u Međimurju i u okolici Varaždina, znači u ovim najsjevernijim dijelovima nizinske Hrvatske. Svinjogojstvo i govedarstvo, kao što imate na slici 149 udžbeniku, rasprostranjeno je na području cijele nizinske Hrvatske. Znači, svinjogojstvo i govedarstvo na području cijele nizinske Hrvatske, peradarstvo najzastupljenije u Međimurju. A nizinska Hrvatska također ima, kao Primorska Hrvatska, dugu tradiciju vinogradarstva i vinarstva. Ali ćemo odmah se dotaknuti razlike između vinogradarstva i voćarstva. Vinogradarstvo je poljoprivredna grana koja se bavi uzgojem vinove loze.
to jest proizvodnjom grožđa. Grožđa, ona ne obuhvaća tu proizvodnju vina ili drugih napitaka od grožđa, već samo proizvodnju grožđa. Dok vinarstvo se bavi proizvodnjom vina i drugih proizvoda. Znači to dvoje jasno. Što se tiče vinarstva u nizinskoj Hrvatskoj, dominantne su bijele sorte vina, kao što su na primjer graševina, traminac, chardonnay i slično. Pinot također. Od crnih vina merlot možemo izdvojiti, ali dominantno su bijela vina. Možda je graševina najpoznatija. A proizvodnju vina nalazimo u okolici Iloka, Đakova i na području Baranje i Erduta. Ovdje je riječ o jabuke, šljive i kruške, najdominantnije voćarske kulture. Rekli smo svinjogojstvo i govedarstvo da se rasprostranje na području cijele nizinske Hrvatske. Ovdje je riječ o vinogradarstvu, znači proizvodnja grožđa. A ovdje vidimo vinarstvo gdje ljudi se bave proizvodnjom vina i drugih proizvoda od grožđa. Inače, znanost koja se bavi vinima naziva se enologija, ima dugu tradiciju još od vremena antike. Još od vremena antike stari Grci su se zanimali tim kako proizvesti što bolje i kvalitetnije vino, jer su oni organizirali simpozije uz vino i Grci su ga pili. Vina su pili s vodom i oni su smatrali da ljudi koji ne konzumiraju vino s vodom, da su to barbari. A simpoziji su stvari bili ta druženja grčkih filozofa i intelektualaca koji bi raspravljali o raznoraznim pitanjima, naravno uz vino. Iločki podrumi su veoma popularni. Također području Đakova tradicija seže od 13. stoljeća, kad je bosanski biskup došao do stolije u Đakovu Ponsa. On je tu počeo, to jest on i njegov kler, počeli su proizvodnju vina i to je se zadržalo do dan danas, naziva se misno vino, kao što vidite na ovim bocama lijevo, znači imaju dugu traduciju. Chardonnay, traminac i graševina od bijelih i Cabernet Sauvignon od crnih vina. Što se tiče brežuljkaste poljoprivredne regije, ona ima nešto lošije prirodne preduvjete, nešto slabiju kvalitetu tla zbog veće količine padalina koja ispire to tlo i ti hranjive tvari idu dublje u podzemlje i podzemne vode, tako da ona nema tu kvalitetu i bogatstvo mineralima i hranjivim sastojcima kako bi pojačali tu poljoprivrednu proizvodnju. Uglavnom središnji dio brežuljkasti prostor, područje Papuka, Krndije, ovdje vidimo Psun, Papuk, Krndija, Dilj, Požeška gora. Međutim, tu je također posebice na južnim obroncima Papuka i Krndije su zasađeni vinogradi i također je razvijeno vinarstvo, dominantno bijele sorte. Što se tiče ratarskih kultura, također dominiraju kukuruz i pšenica. Od žitarica i krumpir vezano uz povrće, svinjogojstvo i govedarstvo također. Ovdje vidimo
tradicionalne berbe, to jest berbu s tradicionalnu nošnju. Slika lijevo, dilj planina, na obrazcima dilj planine, vinogradi i vinogradarstvo, znači duga tradicija vinarstva, ali i vinogradarstva. Dvije povezane djelatnosti, ali nisu isto značnica. Ono što je važno ovdje da naučimo rasprostranjenost poljoprivrednih kultura i preduvjete za to, znači pogodan reljef, pogodna klima, plodno tlo, a možemo naučiti koje su dominantne poljoprivredne kulture, koje voćarske, znači to su jabuka, šljiva i kruška, vezano uz stočarstvo, uglavnom je ekstenzivno, peradarstvo na sjeveru području Međimurja i okolici Varaždina, svinjogojstvo i govedarstvo na području cijele nizinske Hrvatske, također duga tradicija vinogradarstva i vinarstva, Đakovački podrumi, Iločki podrumi, Kutjevački podrumi, to su neki od najznačajnijih proizvođača vina u nizinskoj Hrvatskoj. Toliko za danas.